Ja sam Gordan Klasić, trener u atletskom klubu Bjelovar i višestruki državni prvak u powerliftingu. Trenerski posao radim već 3 godine, a u to vrijeme moji atletičari postižu vrhunske rezultate. Možemo se pohvaliti s mnoštvom državnih medalja, međunarodnih medalja, a najnovija ona zlatna sa državnog višeboja. Osim atletike, trener sam i powerlifting, u kojem se i natječem. Kroz 5 godina natjecateljske karijere nekoliko puta sam postao državni prvak, a natjecao sam se i na europskom prvenstvu. Mogli bi reći da na poslu stvaram državne prvake, a u slobodno vrijeme to i jesam. Sudjelujem u organizaciji powerlifting natjecanja koje će se po drugi puta održati u Bjelovaru i u Bjelovar dovesti najjače Hrvate i Hrvatice. Ja sam Gordan i ovo su bila moja tri frtalja.